U Međuriječju, Međlis islamske zajednice Čajniče, u prisustvu velikog broja vjernika svečano je otvorena, obnovljena džamija Maldovan Ali Paše Čelje, nacionalni spomenik Bosne i Hercegovine. Otvorenju su između ostalih prisustvovali izaslanik Reisul Uleme islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, profesor dr. Muharem Adilović, muftija Goraždanske Remzija Efendija Pitić, glavni imam Međlisa islamske zajednice Čajniče Avdo Efendija Šišić, predsjednica izvršnog odbora Međlisa islamske zajednice Čajniče Anera Zagrljača, premijerka Bosansko-Podrinskog kantona Ida Obuća, načelnik Čajniča Goran Karadžić, imami i drugi gosti. Profesor dr. Muharem Adilović, prenoseći selame Reisul Uleme Husein Efendije Kavazovića, naglasio je kako je džamija u Međuriječju izvor svjetlosti i duhovnosti. Jedan veličanstven skup i nešto jako bitno, značajno, obzirom da Bošnjaci ustrajavaju očuvanju i svoje tradicije, svoje vjere, nastoje da obnove sve objekte koji su devastirani i porušeni kako u posljednjem ratu i u prošlosti. To je u stvari pokazatelj našeg kontinuiteta, borbe za naš opstanak, za naš identitet. To je u stvari pokazatelj kolika je ta potreba, duhovna potreba vjernika muslimana za jednim okupljalištem. Muftija Goraždanske Remzije Efendija Pitić naglasio je da je obnova i otvaranje porušenih džamija zapravo uzdizanje naroda, koji im pokazuje da zna ko je i koje su mu vrijednosti. Mi time dokazujemo da volimo ljepotu, da znamo ko smo, da znamo čiji smo, šta smo, kome pripadamo i šta su naše vrijednosti. Ovaj nacionalni spomenik ovdje u Međuriječju ima posebnu težinu zato što je u tom rangu i zato što je urađen autentično, onako kako je džamija nekada izgledala kad je prvotno izgrađena. Glavni imam Avdo Efendija Šišić u svom obraćanju ukazao je na značaj džamije u životu vjernika. Svaka naša džamija, naši mesdžid imaju tu odgojno, obrazovnu i duhovnu stranu, taj duhovni aspekt odgoja nas samih. I to su upravo iz tog razloga su jeli džamije Allahu najdraža mjesta na zemlji, to su Allahove kuće na zemlji. Hvala mnogo dobrim ljudima koji su nam pomogli. Ovo je jedina džamija možda u Bosni u koju nije utrošen ni jedan dinar van. Da nam je Turska ili neke druge arapske zemlje. Ovo je čisto bosansko. I zbog toga sam sretan. Premijerka Bosansko-Podrinskog kantona Ida Obuća je prisutnim čestitala na radosti otvorenja džamije, kazavši da džamija u Međuriječju je jedna od vrijednosti Bosansko-Podrinskog kantona. Džamija je jedna od najstarijih u Bosni i Hercegovini, a pored vjerske ima i kulturno-historijsku vrijednost, stoga je proglašena nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine.